smrad ulazi na vrata predsjednika Narodne skupštine, gdje postaje savjetnik. On ne upotrebljava glavu u savjetovanju, nego prkno, šireći svoj smrad, savjetuje predsjednika. Nepodnošljivi smrad se širi u školstvo, gdje zabranjuje Njegoša, Andrića i druge pise, a razloge, kako on to kaže, evo vam, program školske lektire i biblioteke pune su Andrićevih smećarskih mudroserija i Njegoševih kvazifilozofskih masturbacija nad sudbinom nacije i vjere. Loše mišljenje iznosi za Dostojevskog, izjavljuje da je Njegoš genocida na Peru, a Sveti Petar Cetinski na djelu. Njegov smrad ne zaobilazi ni Herceg Novi, izjavio je. Da, dobrostivi grad Herceg Novin zaobilazim kao đavola. Ne samo što mi se taj grad i njegovi stanovnici gade, nego što sam svojevremeno dobio zabranu ulaska u taj grad. Ovaj pisac fatamorgane, pišući nožnim prstom, naziva naš grad Baljegom i demonskim gradom ludaka i ubica. Iz njegovog prkna izašlo je toliko smrada, ali sam spriječena da vremenski sve to iznesem, pa ja predlažem, gospodine sudiju, da mi njega odmah užgamo.